pozdravljam sve nazočne. Jel tako, kao što znate, danas se priprema potpisivanje sporazuma Hrvatske stranke prava Bosne i Hercegovine, Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević Herceg Bosne i autoktone Hrvatske stranke prava. Tu su gospoda, jel tako, Zoran Bošnjak, predsjednik Hrvatske stranke prava dr. Ante Starčević Herceg Bosne, Stanko Primorac, zamjenik predsjednika Hrvatske stranke prava Bosne i Hercegovine i Mile Cigić, predsjednik autoktone Hrvatske stranke prava. Evo, ja ću vam samo pročitati sporazum. Svjesni teške političke situacije za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini, spremni za razobličavanje političkih podmetanja onih koji nisu vrijedni dostojni narodne slobode, opredjeljeni na zajedništvo i jedinstvo istinske pravaške političke misli, Hrvatska stranka prava Bosne i Hercegovine, Hrvatska stranka prava dr. Ante Starčević Herceg Bosne i autohtona Hrvatska stranka prava 10. svibnja 2014. godine na Širokom Brijegu potpisali su sporazum o zajedničkom izbornom i poslijeizbornom djelovanju. Članak 1. Za opće izbore 2014. godine u Bosni i Hercegovini godine navedene stranke izlaze na zajedničkim listama za sve razine vlasti. Članak 2. Gore navedene stranke obvezuju se na zajedničko djelovanje poslije općih izbora 2014. godine. Članak 3. Gore navedene stranke su spremne djelovati na načelima pravaštva i interesu hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Članak 4. Sve bitne odluke u svezi zajedničkog djelovanja gore navedene stranke će donositi konsenzusom svojih predstavnika. Članak 5. Ovaj sporazum stupa na snagu danom potpisivanja i članak 6. Izmjene i dopune sporazuma vrši se aneksima na sporazum. To je toliko, sad bi najbolje bilo da vi potpišete svi sporazum, da razmijenite, da se slika, je li to, i onda da date izjave i tako. Čestitam u HSP-u jednom i drugom presijom, dakle na jednom pomenu politički razumnom potezu, nama ne stranom, s obzirom da su ovi ljudi bili do prije par godina, dakle bili smo dio zajedničkog tima i zbog određenih nesporazuma unutar općenito političke scene u Bosni i Hercegovini se događaju slične stvari, ali evo, ja sam i onda, kao i danas, vjerovao da će svi oni koji su zbog određenih pojedinaca ili nečih krivih poteza nisu mogli provesti svoje stavove, svoje stajališta kroz stranku, pa su evo, događalo se osnivanje nekih drugih pravaških stranaka. Dakle, mi već duže godina, a ja pogotovo i javno i na svaki drugi način sugeriram i pokušavam da okrupnimo pravašku scenu kojom se bavi posebno HDZ, dakle raslojavanjem hrvatskih pravaških stranaka, nastajanje novih hrvatskih pravaških stranaka, žele pokazati da je jedna stvarna politička snaga možda na strani HDZ-a i tako. Dakle, činjenice govore da je to zaista drugačije i ovo što mi radimo, mislim da je pravi put da zaista HSP, odnosno svi pravaši zajedno, evo prije svega u ovoj našoj županiji gdje nemamo problema sa nekim drugim nehrvatskim strankama, dakle gdje je hrvatski narod u većini od preko 97-98%, dakle, da pokažemo da se zaista možemo zajednički izboriti za određene političke ciljeve, pogotovo kad su u pitanju pravaški ciljeve. Dakle, vjerujem da
vjerujem da će ove tri stranke sa tendencijom još okrupnjavanja još nekih političkih subjekata na ovim izborima ostvariti značajan rezultat i biti ponovo respektabilan politički faktor u županiji i šire, naravno, i u federaciji BiH. Zajedno smo jači, normalno. Mi smo grešku napravili 2008. godine, kako ovdje u BiH, tako i u Hrvatskoj 2009. godine, same osnivanje HSP-a, tog Trans Starčevića, tako. Međutim, evo, vrijeme je da ispravimo, a ja ću izjavu za medije dati naknadno, pošto nisam znao stav HSP-a BiH prema Hrvatskom narodnom saboru. Prihodno. Zahvaljujem, riječ gospodinu Cigić. Evo ja, svom prigodom potpisivanja, da idemo dalje skupa, skupa smo jači. Onaj, i priča o majorizaciji Hrvata, mi imamo majorizaciju što je najgore između stranaka, hrvatskih stranaka. Nemo mi majorizaciju na nivou države. Ja bi sad činio s ovim potpisivanjem da se dogovorim da svi budemo zajednički skupa i da podržimo hrvatski narod na gdje on živi. Eto, toliko za sad. Zahvaljujem. Ima li netko od novinara neki pitanje? Evo može pitanje. Evo možda gospodin Primorac, može gospodin Bošnjak. U skorije vrijeme postoje li mogućnosti neke druge pravaške opcije koje su sada na drugoj strani da se pripoje, da se stvarno objedinjuje HSP, da se vrati, da bude onakav kao što je nekoć bio? Koliko je to izgled? Evo, malo prije sam dotakao, znači HSP zaista intenzivno radi na tome. Dakle, mi imamo, evo, može se kadati, vrlo konkretan dogovor postignut sa HSZ-om, dakle sa gospodinom Brkićem. Dakle, vjerujem da znate dakle, da je HNZ također pravaška opcija i mislim da će taj dio posla predsjednik zajedno sa predsjednikom Brkićem, predsjednikom HNZ-a vrlo brzo završiti. Dakle, vrlo konkretni, vrlo intenzivni razgovori se vode sa HSS-om, također jednom starohrvatskom strankom, sa dugom povješću i ovdje u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj i isto tako znam da smo skoro priveli kraj te razgovore, pogotovo u srednjoj Bosni, tamo gdje su oni bili na neki način najbolje organizirani. Ja večeras idem na službeni sastanak u Tomislavgrad, dakle sa predstavnicima, našim predstavnicima HSP-a i predstavnicima HSS-a u toj Herceg-Bosanskoj županiji. Nažalost, u našoj županiji ovdje HSS pa i HNZ ima nešto organizacija na terenu, HSS nema, ali evo radimo na tome da zajednički okrupimo, dakle to će pored ovoga biti još najmanje, sigurno najmanje dva politička subjekta. Sa drugim pravaškim opcijama ćemo sigurno postaviti komunikaciju, s nekima već komuniciramo, nismo dakle sa predsjednicima tih stranaka ostavili možda najbolji kontakt. Međutim, neće HSP Bosne i Hercegovine neće bježati od toga. Dakle, mi ćemo zaista učiniti sve da i ostale pravaške stranke, ukoliko shvate da su izmanipulirane od strane drugih stranaka, pogotovo od HDZ-a, ili da ih ovi koriste samo u nekakve svoje osobne političke svrhe i uske stranačke svrhe, kao što jedan dio tih stranaka su zaista zloupotrijebljene i kroz HNS. Kolega Bošnjak je tražio prije početka ovog našeg protokola stav HSP-a o HNS-u koji je opće poznat javnosti. Dakle, mi smo uputili zahtjev predsjedništvu i svim članicama HNS-a, hrvatskim strankama, da HSP želi raditi, odnosno ostvariti svoje pravo i po statutu HNS-a, dakle sudjelovati u radu Hrvatskog narodnog sabora. Naš stav je da se treba vratiti izvornim načelima, odnosno deklaraciji donesenoj 2010. godine u Novom Travniku. Isto tako, naš stav je sličan drugim strankama, recimo stavu HDZ 1990, da je nužno potrebna rekonstrukcija unutar predsjedništva i unutar ostalih tijela Hrvatskog narodnog sabora i da je to zaista, da bi on mogao biti pravo nadstranička
organizacija koja bi sigurno polučila vrlo kvalitetne rezultate u svakom smislu, političkom, gospodarskom, kulturnom, tako da. Evo, dakle, to je uvijek moj stav HSP-a, gospodin Bošnjak je upoznat s tim i mi vjerujemo da ćemo dobiti odgovor, iako je već dva mjeseca su prošla, možda i više, jer se još nikad nije oglasio o temelju našeg zahtjeva. Ja sam stotine puta u javnosti navodio argumente da HSP ima negdje oko 84-85 zastupnika na različitim razinama vlasti, od općinskih vijeća do državnog parlamenta, koji po statutu i sadašnjem ovakvom statutu HNS-a imaju pravo sudjelovati u radu HNS-a. Dakle, to se naravno ne događa. Dakle, 85 nositelja mandata, što u izvršnoj, što u zakonodavnoj vlasti, nije mal broj i to je jedna respektabilna snaga koja bi trebala, evo, po svim pravima sudjelovati u radu HNS-a. Dakle, evo, da ne pretjeram, da ne razvodni, znači, HSP će nastaviti intenzivno graditi kvalitetne odnose, bilo to na predizbornim koalicijama, bilo to u smislu eventualnog ujedinjenja tih stranaka sa HSP-om, za koji je ovaj HSP koji nosio ime HSP Đapić Jurišić, dakle, godinama vodio pravne bitke po sudovima dok smo napokon dobili to ime HSP-a Bosne i Hercegovine zvanično onome kome ono i pripada. I nadam se da će većina ili svi pravaški politički subjekti prepoznati ovo što mi radimo i zajednički nastaviti na našem području. Evo, s obzirom da ste sami spomenuli HNS, može gospodin Bošnjak koji je participirao, odnosno njegova stranka zadnjih godina u HNS-u, kako ocjenjujete rad tog HNS-a ovih posljednjih godina dok ste bili član? Pogledajte, ja sam bio samo na osnivanju HNS-a. Znači, samim ulaskom 5 pravaških opcija u HNS, vjerujte, bila me sramota sjedala. Iz kog razloga? Iz razloga toga ne iz, što je to sam HNS i odnos prema njemu, već sam odnos pravaša. Znači, pogledajte, šta će misliti ostale stranke? Kako smo to mi? Šta mi radimo? Ako nas razvodnju, ne znam ja, ovom priliku ja pozivam sve pravaše da se vrate matici pravaštva, HSP u BiH, i da pokušamo ući u Hrvatski narodni sabor. Koliko? Ja želim samo jedno učenje, da pokrije ovo što mi činimo je potpuno diametralno suprotno onome što radi, recimo, šef HDZ-a Bosne i Hercegovine. Dakle, on usitnjava i što veći broj političkih subjekata stvara privid, jer za sve što veći broj političkih subjekata u HNS-u, mi radimo upravo obrnuto. Dakle, mi, da bi što manje zbunili naše birače, da bi ostvarili što bolji rezultat, da bi na što bolji način mogli odgovoriti današnjim svim problemima, bilo na županijskim ili drugim razinama, dakle, činimo upravo ovo, dakle, smanjujemo broj političkih subjekata da bi smanjili upravo tu zbunjenost kod birača. Dakle, radimo upravo suprotno onome što je rekao malo preko kolega Bošnjak, što je radio čovjek, dakle, što više je pravaških stranaka, i mene je bilo stid. Ja sam u HSP od 90. većina kolega, znači 20. koju godinu sam od prvog dana osnutka HSP-a, i kad vidite tamo, ne znam, ljude koje ja prilično dobro poznajem, koji se predstavljaju kao predsjednici pojedinih političkih stranaka, pravaške orijentacije, stidno je kad tamo vidim 5 pravaških opcija, iako znamo, jel, da iza toga nema političke snage ili kod većine nema. Tamo je bilo, kao što je stranka koju je vodio gospodin Bošnjak, pa i u zadnje vrijeme organizacija koju pokušava stvoriti gospodin Cigi, dakle, to su male stranke, nije ni HSP, matični velika stranka, ali evo, činimo sve da postanemo zaista odbina. Odbiram politički suvijek da možemo biti ili stvoriti ambijent alternative ovakve politici da možemo vidjeti do sada. Vrlo je bitno ako neko nešto pisao, ovdje što je Stanko govorio, znači HSS Stjepan Radić, jer ima lijepo ko hoćeš i oni se prosto bune, nismo mi, HSS Stjepan Radić, znači to naglasiti.